Jednom su studenti pitali antropološkinju Margaret Mead šta ona smatra najranijim znakom civilizacije u ljudskoj kulturi. Očekivali su da Mead govori o udicama za pecanje, glinenim posudama ili obrađenom kamenu za drobljenje žita. Umjesto toga, Margaret Mead je kazala da je najraniji znak civilizacije u drevnoj kulturi butna kost sa zaraslim prelomom. Objasnila je da u životinjskom carstvu umireš kada polomiš nogu, ne možeš da pobjegneš od opasnosti, ni da nađeš pijaću vodu ili da loviš sebi hranu. Postaješ plijen za druge životinje. Nijedna životinja u divljini ne može da preživi dovoljno dugo da bi joj zarasla butna kost. Slomljena butna kost koja je zarasla predstavlja dokaz da je neko vodio računa o ranjenoj osobi. Neko joj je previo ranu, prenio je na bezbjedno mjesto i brinuo njoj tokom oporavka. Tu počinje civilizacija. A gdje, kada i kako počinje priča o životu na teritoriji današnjeg bara, ko je sve ostavio tragove o svemu što se pretpostavlja, kao i onome što je dokazano. Danas razgovaramo sa arheologom Goranom Pajovićem. Gorane, hvala što si izdvojio razgovor. U stvari, vrijeme za ovaj razgovor. Hvala vama što ste me pozvali. Zaista mi je zadovoljstvo i čas što eto, imam priliku da na neke jako nama bliske teme mogu da porazgovaram sa vama i da to u našoj barskoj široj publici onako prenesem u domenu mojih saznanja. Negdje znam da tvoja profesionalna interesovanja i istraživanja nisu u vezi isključivo sa praistorijom i razgovarat ćemo i o tvojoj nevladinoj organizaciji i projektima koji su posvećeni i spomen obilježima iz Narodno-slobodilačke borbe, odnosno učesnicima NOBA na teritoriji Bara. Ali bih nekako voljela da krenemo od početka, odnosno od onoga što za sada znamo da, da je početak. Tako da kad kažemo, bar u doba praistorije, na koje lokalitete se to odnosi i šta znamo o zajednicama koje su tamo nastajale? Pa sada, znate kako, nekako kad kažete praistorija, pa čak i za, i za neke arheologe, to je poprilično diskutabilan pojam. Pogotovo za arheologe koji se recimo bavi istorijskim istorijskim periodima, tako da je za dobar dio ljudi sam pojam prahistorije nekako poprilično abstraktan u smislu da svi neki procesi koji su se dešavali u toj preistoriji mjere se desetinama hiljada godina, a taj neki, taj neki civilizacijski tok na koji smo mi navikli, iz kojeg smo možda postali onakvi danas kakvim jesmo, on on traje samo nekoliko nekoliko hiljada godina. Tako da ugrubo, ugrubo bi se praistorija mogla podijeliti na stariju praistoriju i na i na mlađu. Ta čujena podjela na ta kamena doba, pa kasnije bronzano, odnosno bakarno, pa bronzano, pa gozdeno doba i onda opet kreće antika, kasna antika i dalje i sljedeći historijski periodi, ali i unutar same te, da kažem, duboke praistorije i tu postoje neke, neke klasifikacije. Kod nas konkretno ovdje mi imamo jedan lijep primjerak jednog kamenog jezgra koja je nađen iznad starog bara, to je jedan veliki komad, ovako poprilično sirov, nekom netreniranom oku on bi izgledao poprilično, aj da kažem, običan kamen većih malo dimenzija, a u stvari to je sirovina koja je služila da se od nje u neko prahistorijsko vrijeme uh, iskrešu, odnosno naprave neke kamene alatke. I to je vjerojatno, možemo to smjestiti u neku, u neku, duboku, u neku duboku preistoriju. Razlika između tih najdubljih preistorijskih perioda, kada konkretno mislim ovdje paleolit i mezolit, sa svim ostalim periodima jeste što je čovjek, odnosno zajednica u, tom, u tim periodima, zajednice su bile na potpuno drugačijem nekom sociološkom stepenu organizovanja, organizovanja, razvitka, povezanosti. Tako da su oni uglavnom živjeli nekim nomadskim načinom života. Što znači da su oni imali neku, neku svoju nastambu, ili je to bila neka pećina ili podkapina, ili su imali neka neka svoja staništa pod otvorenim nebom pod šatorima ili pod nekim vrstam, vrstama skloništa a u svim ovim drugim periodima od neolita pa do, do danas mi imamo neku vrstu krova nad glavom i ta promjena sedentarnosti je nama kao civilizaciji donijela jedan potpuni zaokret i Potpun jedan, potpuno jedan, da kažem, gorivo u, u civilizacijskom smislu. Jer um, sada kad bismo na tom nekom timelineu time posmatrali razvoj čovjeka, koji je, mi znamo da je on nekih desetinama hiljada godina, on je lovio, sakupljao bobice, lovio ribu ili životinje, i od toga je nekako živio Domestiko, i pri... A do, da, to to je kasnije, da to je kasnije to je kasnije i onda baš u neolitu dolazi do jedne potpune revolucije znači oni su zavise od ulova sada možete misliti neka zajednica koja broji 30, 40, 50 ljudi tu ima žene i djece i, i onda su oni vezani za hladno, za, vezani su potpuno za prirodu, moraju potpuno pratiti neke prirodne procese, ne bili preživjeli, i u jednom trenutku dolazi se do potpune nerevolucije. Počinje se prave kuće, počinje da se pravi da se proizvodi žito, da se proizvodi, odnosno pšenica, da se domistifikuju životinje, da odjednom vi imate toplu kuću, pa možete da planirate porod, možete da rađate djecu u nekim kontrolisanim uslovima, možete da razvijate život. E, upravo to, Zato, jako, jako ste dali lijep primjer i tu sam negdje htio da se kroz ovaj moj možda duži uvod nakačim, nakačim na to da je upravo možda neolit, po mom nekom skromnom, po mojoj skromnoj ocjeni, neolit je možda začetak današnje civilizacije. Jer smo mi do neolita imali neki poprilično grub život. Imali smo u samoj Evropi, mi smo imali Ljudi možda ne znaju, ali mi smo imali kao starosjedioci, ako možda to malo grub izraz, imali smo drugu vrstu Homo Sapiens and Mi smo danas, mi pripadamo drugoj vrsti, odnosno tehnički pripadamo drugom, drugom rodu, ali i sa nekim kretanjima i nekim kako bih rekao, i klimatskim promjenama i pa da, nekim... Da, to sam htjela da pitam, ta, ta, ta revolucija koju, koju si pomenuo i to, mislim, u jednom drugačijem načinu života, jel to ima vezi sa nekim povoljnim klimatskim uslovima ili dolazi do sretanja nekih zajednica, do, do, tako kažem, migracije, stanovništva, kako se negdje objašnjava taj zaokret, tako da kažem. Upravo, upravo više faktora. Više faktora nekako na to, tome uticalo. Jer taj prelaz između tog baš grubog i teškog života u tom, u tom palelitu, gdje su ljudi onako baš onako hardcore lovili životinje i jedva sastavljali mjesece sa mjesecima zbog klime okruženja i ovamo na drugoj strani gdje je neolik gdje se tu, tu već imamo neka mala sela gdje se peče hlev, gdje se odvija neki život, uh, upravo tu dolazi do i klimatskih nekih poboljšanja. Baš na nekih 15.000 godina prije nove ere dolazi do otopljavanja zadnjeg zaglečaravanja, što znači da klima za nekih 2-3 stepene u prosjeku biva uh, toplija, a to u stvari znači da se ledom okovana Europa poprilično to gleda oslobađa i mi dobijamo jednu potpuno drugačiju drugačiju klimu, odnosno nije, nije su sada temperature toliko različite, nije sada to da možemo očekivati, ne znam, minus 50-60, ali prosto zime kraće traju, podnošljivije su, i to negdje daje prosto odstrek ljudima da razmišljaju u nekim, u nekim drugim pravcima. Ali, to je možda najnekako banalniji odgovor, prvi koji bi čovjek mogao dati. To je pod, baš nekako kompleksnije, jer... Negdje se u nekom segmentu otpakovao taj da kažem civilizacijski napredak konkretno na Bliskom istoku. I to je kao neki kako bih rekao, neki pozitivan virus. To kad krene se širi, to onda posle se to teško, teško se to nekako zaustavlja jer dođe do neke inovacije. Jedno selo nauči da neku stvar drugačije pravi, brže onda ima više slobodnog vremena. Pa nekom razvijenom, nekim kontaktom dođe u, u kontakt sa drugom zajednicom. Onda oni taj proizvod možda usavrše više, naprave nekoliko... Sve ovo što je Goran rekao, apsolutno, je, je nekako dobar pregled i vodi do ovog nekog vremena kad mi, ne znam, od neolita prelazimo ka dakle, paleolita, preko neolita i, ne znam, poslije bronzanog doba, odnosno kako mi to prvo neolit, pa bronzano i gvozdanog doba, dolazi neko vrijeme već pravljenja, oladavamo zanatima, ne znam, pravi se zlato, dolaze predmeti, formiraju se druge vrste zajednica, pa i u samom baru mi možemo da pratimo već kroz bronzano doba. Neki, ti si pomenuju u preistoriji, odnosno u paleolitu gore, poviše staroga grada, neke, ne, nema mnogo tih nalaza, fali vjerovatno neka istraživanja sistematskija. Ali upravo, upravo je nekako naš teren, naša geografija pozicionirala je grad, mislim, nije pozicionirala grad, mislim, grad se, grad se pozicionirao u odnosu da, na to, na, na geografiju. Ali položaj, i Kako da ne, iz, kako da ne, utičenje. jer teško, teško je pratiti te recimo sad i mezolitske zajednice. Oni su malo gradiju se kretanja, ustavno rečeno, možda tu dođu samo zimi, možda tu dođu samo ljeti, opet je to sada diskutabilno, ali baš sa tim Neolitom to je nešto drugačije. Sa tim Neolitskim kretanjem. To je krenulo sa Bliskog Istoka, pa imalo nekoliko Tregs, puteva. Tregs, oriente, uh -huh. pa, mi možemo da pratimo bukvalno, recimo, lokalitete po Dunavu. To je, to je taj sjeverni put širenja Neolita. I mi znamo da se on, da se on Dunavom, Dunavom stigao do Njemačke. Kasnije prešao je u, do, došao je do Kore, do Skandinavije i kasnije do Velike Britanije nešto kasnije prošao i, i, i Jadranom sa našom na, na našoj strani Jadrana. Kod nas na primorju nema ga ne, nema ga toliko. Ima ga malo više po po, po nego u središnjem dijelu, pa se i sada i to nekako uzima u neka da kažem naučna razmatranja zašto baš da li je, zbog ravnice koja je u centralnom dijelu da li je bolje moglo da se pređe, jer to nije samo znate Krene 30 ljudi u neki nepoznat put, nego to to je sad već jedna mala, jedna mala kako bih rekao ekspedicija. Pa s... tu ja. <laughs> idu, idu djeca, koze, ovce, krave već malo kasnije dolaze i onda to je onako jedna jedna baš da, migracija. Da, baš su išli u nepoznato, totalno u nepoznato. Upravo to, upravo to. Pa Sjećam se da je Goran imao jedan članak o nekom vulkanskom tufu o, o erupciji jednog vulkana čiji či su čak ostaci te erupcije, nađeni na samom tom lokalitetu Crvenoj stijeni, pa bi te molio o tome i jedan dio, u stvari, od Crvenoj stijeni neki da daš omaž, jer baš sa Milošem smo razgovarali prije neki dan o, o ovaj... E, nekako Crvenoj stijeni kao možda dobrom primjeru ili najuspješnijem primjeru kontinuitete istraživanja u Crnoj Gori sa sa radnjom sa različitim univerzitetima, odnosno bio je vrlo, prvo Chicago, pa sad je Michigan i sjećam se da je Max Planck univerzitet dolazio da uzima prije par godina neke uzorke pa eto samo da nas uvedeš u malo priču i inače znam da si tamo radio godinama pa eto sad malo... taj pa, da nas i vodim ta istraživanja zato, zato, zato i kažem Do, Znači prije, prije same za mene jako zanimljive priče o vulkanskoj tefri kratko bih onda hvala no, Deo što si me ponutkao da da i o tome govorim, to je lokalitet koji je u žiži nekako javnosti dospio sredinom 50. godina kada je jedan profesor, učitelj u lokalnom selu došao u posjed nekih keramičkih ostataka. I nije on tačno znao o čemu se tu radi, ali mu je bilo nešto ovako, zanimljivo, interesantno i tada sa jednim od najvećih muzeja u Jugoslaviji, Zemaljski muzej u Sarajevu, je supio u kontakt i tada su velike imene jugoslovenske arheologije došli u Salu Petrovići, na skoro maltene samoj granici sa Bosnom i Hercegovinom danas, i onda su oni vidjeli da se tu radi o jednom, kroz deset godina istraživanja, tu se vrlo pokazalo brzo da se radi o jednom od tada najvažnijih, tada najvažnijih evropskih lokaliteta koji imaju depozit neandertalskog sloja u, u, u cijeloj Evropi. Danas, bez malo 70 godina nakon toga, mi znamo da, da je Crvena stina možda ne najvažnija, ali sigurno jedna od 3 do 5 lokaliteta koja se može upravo pohvaliti sa, sa nevjerovatnim kultu, kulturnim depozitima koji se vezuju baš za starosti Europe Evrope, to je Homo sapiens neandertalienzis, jer imamo, bukvalno imamo slojeve starosti od 40.000 godina do 120, 130, možda 150, i postoje ozbiljne indicije da tu postoji i starijih slojeva. Danas se Crvena stijena istražuje u kontinuitetu od 2004. godine, samo ćete kratko ispraviti, nije univerzitet u Chicagu nego prvo univerzitet u Michiganu, a danas e, univerzitet u Minnesota. Aha, nema Chicago uopšte. Ne? Nema Chicago aha, uopšte. Ne, to... Ima kroz saradnju, aha, i bilo je aha, samo aha. kroz saradnju. I mi danas vrlo uspješno vršimo istraživanja sa kolegama sa univerzitetom u Minnesota. I to već traje nekih 4-5 godina. I danas smo tamo na tom lokalitetu napravili jednu malu jedan mali, ra, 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 jedan mali rasadnik i dobra arheologije i dobrih studenta i tu se baš se sprovodi da kažem jedna potpuno savremena metoda istraživanja te palalitske arheologije to je u našim, slu, u našim balkanskim slučajevima tu ponekad nije toliko jednostavno jer se to istraživanje palta malo razlikuje od ostalih perioda jer što idete tehnički dublje u prošlost, vi statistički imate manje podataka koje možete izvući. I nekako je važno naglasiti da arheologija je destruktivna nauka. Znači, mi sad priđemo, iskopamo i toga više nema. Ne postoji ni jedan, da kažem, mehanizam koji može da vrati u prvobitno stanje u razmjeri 1 naprema jedan sve te predmete. Da, vi tu možete zemlji, uvijek reviziju da izvršite iskopavanje, ali posebno na tom dijelu više toga nema. Toga više nema. I onda se mi trudimo da ta istraživanja dokumentujemo na najbolji, mogući, na najbolji mogući način i onda to prosto ide sporije. Ali ta istraživanja ne uključuju samo puko uklanjanje zemlje, iskopavanje, nego... Se tu radi o nekim vrlo sofisticiranim uzimanjem uzoraka. Uzorci se šalju u Španiju, Izrael, Njemačku. Upravo tako napravili smo jedan dobar proboj sa, sa institutom Max Planck u, iz, iz Njemačke. Prije nekoliko godina bili su zainteresovani baš za Crvenu stijenu jer ima dobru reputaciju. Došli su i probali da iz iz sloja, znači iz sedimenta, bukvalno iz zemlje, da uzmu uzorak i da probaju da, da nađu DNK neandertalce. Mm -hmm. Malo smo svi bili skeptični, jer je iza njih to, to bila jedna, da kažem, nova, nova, novi pristup. Sad je već to malo drugačije, iako je prošlo samo 3-4 godine, jer je brzo, se, brzo se stvar, brzo brzo stvar napreduje u tom polju i za, ne, za neku kao ovakvu senzacionalnu mm -hmm. situaciju priču da uspjeli su da, da izvuku Sjern, da. što je nevjerovatno, jer pazite neko je prije 60.000 60. godina pala mu je kab znoja da, da. ili se posjekao ili komad urina na, na nekom dilu i mi danas ne sa alatke znate ne, ne, iz, ne iz zuba ne iz komada kosti da, da, nego, nego baš iz, iz zemlje što je jako jako zanimljivo tako da smo na tom lokalitetu sproveli prošle godine jednu opsežnu ajde da kažem akciju uzimanja, uzimanja uzoraka baš sa Planktom na, na tim profilima i tu se nadamo nekoj dobroj Pozitivno da, da kažem. Pa sam, se, samo da se kratko vratimo na, ne, na, pa zašto na bar, ja otišli pomenu, smo iz bara, ne, ali, ok, ali zašto razumijemo sam? o kontekstu bi, kao, i o vezama koje i kao postoje. I primjer, da, jer, kako bi mislim, to moglo da je, sve da funkcioniše da, ovdje. Da, jer mi poznajemo danas granice, opština, predjela, gdje su kulturna dobra pripadaju, ali kad govorimo o prošlosti, kad govorimo o tim periodima današnje granice koje mi poznajemo, ne postoje mislim u, u, u tom nekom segmentu i zato nam je potrebno uvezivanje svih ovih ovaj, je, lokaliteta jer oni jesu negdje zaista ovaj uh, povezani tako da uh, što se tiče granice stvaramo bar... mi da, da da granice stvaramo mi a arheologi ne poznaje granice ne pa zato sam i pomenuo crnom mm -hmm. kao jedan uspješan primjer ovaj uh, arheološkog lokaliteta koji mm -hmm. se istražuje istraživao se sredinom prošlog vijeka i koji, zašto ne reći, jedan je od najvažnijih lokaliteta na svijetu koji da. Do, može da dovede vezu, ne znam, homo sapiensa i neandertalca. Ali A, je dobar primjer kako crnogorska arheologija može da onako bude vidljiva, naučno može da bude vidljiva, i, i Kroz... to postavlja dalje pitanje što, kako je taj projekat, recimo e, istraživanja u starom gradu ovaj koji je trajao bezmalo skoro deset godina u starom gradu mm -hmm. Baru sa Kafoskar univerzitetom da li on u stvari imao toliki zamah E, ne, ne, ta mjerenja što je uspješnije su onako nezahvalna I nije, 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 korektno, nije, nije korektno Ne, ne, ne pričam, pričam u smislu o, ovog dijela koji se tiče praistorije Znači tu je također prilikom istraživanja određenih insula u starom gradu ovaj, Nađeno materijala koji ne idu možda u, pre, ne idu u paleolit, ne idu u neolit ali svakako možda idu u bronzano doba, što recimo nama za stari grad bar daje fenomenalne podatke, kad je u stvari grad možda neke prve naseobine, neki prvi život ovaj, uh, gore na toj jeli, stijeni Starobarskoj nastao. Pa mi imamo... Uh, teško je to pratiti. Jer, jer smo, dok smo se pripremali za emisiju, pričali smo mm -hmm. zašto su ostali Jest. gradovi da, na da. primorju vezani za vodu, a stari bar nekako nije. Da. Možemo da damo malo, ako imamo neke elementarne podatke sa predznanjima, možemo da damo malo i mašti na volju. Pa stanemo sad fino dolje sa izgrada, pa koliko možemo da vidimo gore, okrenemo se ka starom baru i posmatramo onaj čuvik. Pazite, čim je, nešto čim je teren pogodan, da se na njemu razvija, pravi neko naselje, vi odmah imate, ako vas brani teren, Prirodno. Ročeno, ako vas prirodno brani teren, ako sa zaleđa imate, ne znam, prvo dotok vode koji je vrlo važan za, za formiranje svakog naselja, pa ako imate branu od vjetra, pa ako ste onim liticama da, ograđenim... Da, ne, nepristupačne ne su sa... Da. S određenih eto, strana već je, eto, bezbjednije je za... Eto, za... eto odgovora zašto, zašto baš nije odmah na, na moru. Što ne znači da se u nekim Tako je. budućim istraživanjima neće pokazati da su pojedine, pojedine sekvence starog rada bara baš imaju, uslovno rečeno, ilirske ili predilirske, protoilirske... Zašto je to teško pratiti Dragova. u starom gradu? Zbog toga što ovaj, taj ta kontinuitet ovaj, življenja na tom prostoru, baš po tim nalazima, recimo iz nekog uh, fa recimo bronzanog doba sa prelazom na gvožđe znači pričamo o nekom periodu skoro 4000 godina, ovaj, postoji kontinuitet života i sve te Ovaj nasobine koje su dolazile nakon toga, sve su nekako poništavale to starije. Jedino što uspijevamo da nađemo je usjecima u stijeni. I to je opet da. dobar podatak kao da je neko naselje, neka vrsta organizovanja zajednica na centralnom ilu postojala. Dobro, apsolutno, ima ima Lipo nalaza, smo tako nekako je? počeli, paleolit, neolit koji nije pretjerano vidljiv pa, tako, na teritoriji. Neka sjekira, eventualno na u navom ali to su sve sporadični nalazi. I onda nekako hronološki na tom timeline-u dođu nam, dođu nam ili bronzano doba, odnosno eneolit, pa bronzano doba i kozano doba. Najsnažniji reprezent tih perioda ovdje su upravo tumuli. Tako tumuli i gradine koje kojih ima nekoliko na, na, na ovim barskim čuvisima, a tumuli se mjere u, baš na teritoriji bara i možda, i možda nekoliko, nekoliko mm -hmm. tako, tako. Tumuli u stvari humka jedna od kamena mm -hmm. i vrlo često su oni na biranim mjestima sa dobrim vidikom. I da kada... Pa ja i kad, kad, pričam sa, sa, sa kolegama, ljudima iz struke, nekako volim da, volim da razmišljam u, u, u pogledu samog rituala. Pazite, taj kult smrti, sva ta priča, mitologija koja se nekako hekla, koja se plete oko smrti je nevjerovatna. I kad to stavimo u kontekst tih tumula, znači osoba premine i sad da li dođe ili do kremacije ili inhumiranog sahranjivanja, oni su vrlo često... Na našim primjerima imamo, imamo razne primjere, ali obično su oni stavljani u jedne kao, kao male nisu to sarkofazi, ali mi kažemo cista, cista, kamen, tako je. kamena cista, kamene ploče su tesane ili su tražene ravne kamene ploče, pa su pravljeni kao neki dolmeni sa sa četiri strane pete kao krop bilo da se radi o, kažem... Pa je jedna takva, možda, instarija pa, od svih, nedavno u Sutomoru se, nađe pa pitan, naprijed. Gde se, gde se, da. koje Tako. su to neke lokacije gdje koje, koje, se nalaze na, na, na teritoriju? Imamo, imamo na raznim lokacijama. Imamo, možda, najpoznatiji tumul imamo u, šu, da, u Šušnju. Velja mogila. Velja mogila. Poviše Šušnja. Da, ona je baš onako mjesto, i intrigantna. Za, mjesto okupljanja za, i, i Šušanja. Dan danas se ponese kamen Ovaj, na tu hunku, to je ta tradicija. E pa, ovo što je Goran pomenuo malo prije, taj, taj recimo, kult mrtvih. Ja se sjećam e, predmeta na fakultetu, shvatanje zagromnog života, do duše, bio je predmet e, koji se ticao starog Egipta, ali vi kad odete na današnju jednu sahranu u bilo kojem selu ili čak gradu u Crnoj Gori, vi ćete vidjeti te običaje koji stvari se naslanjaju na neke starije, koji se opet naslanjaju na neke starije, a to je to. Zašto, zašto mi pričamo, u stvari, odpalili na ovamo? Mi vezu s prirodom ne možemo nikako da opovrgnemo i ne smijemo i ne treba da je opovrgnemo. Samo je savremeni čovjek potpuno se otuđi od prirode. To, to je... Možda, možda baš zbog, ovog palca, zbog ove mikroevolucije. zbog, palca, da, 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 zbog palca, ali, je, ali je to veza, jer, znači, svi ćemo nije ovo nikakva defetistička ili ne sam ja kakva priča, ali svi ćemo pri... u zemlju, znaš. I svi ćemo postati predmet nekog arheologa ako nas ne pokrije nekakav beton od 50 metara. 50... Ali je... A i tada. Naravno. A i tada. Naravno. A zato, i tada. zato se nekako i... Zato je arheologija bitna, znaš. <laughs> Vraćamo se na pitanje u stvari sa početka podcasta. Ne, ne ono, da li smo... Zašto je arheologija bitna? Evo zbog toga, znaš. Mm -hmm. to, je, to je, arheologija prati Proces, da, proces života od, od rođenja do smrti mm -hmm. i naš odnos prema cijelom životu a i prema smrti mm -hmm. šta mi to ne znam pričali smo negdje prije u pripremi od nekih razgovora šta to mi možemo kroz arheologiju da se znamo ovaj, da li one kašičice što su djeca grizla naš pa šta možemo iz zuba da se znamo na osnovu analiza ali evo, šta mi možemo konkretno iz tumula da se znamo. Bez obzira, odkopali mi tumul sa nekom dobrom metodologijom, sa pristupom, ima ih raznih, ali i možemo mi naći unutra i neke luksuzne predmete. Ali u stvari mi rekonstruišemo, ako smo u prilici da to možemo vidjeti na samom, na samom lokalitetu, samim seciranjem i iskopavanjem, mi rekonstruišemo ili pokušavamo da rekonstruišemo ritual, ritual koji, se tu, koji se tu praktikova. Znači, kada mi sad pogledamo, pa znamo taj teren na kojem su, su ti tumuli od Sutomora, volujice Gorane, Mrkojevića, Šušnja, a onda tamo sa druge strane Rumije, čak i možda i na... Čak i možda danas lokalitet na kojem se crkva nalazi, on dakle. baš obećava, mislim ne možemo sa sigurnoćom tvrdimo, da. ali po konfiguraciji terena. On baš obećava da je tu možda postoje neka velika mogila, tumul, gomila. I sada, mi u stvari tu vidimo jednu povezanost zajednice. Čovjek je umro, čovjek žena, dijete dolazi do samog, do samog rituala sahrane nije lako iznijeti to su, u nekim slučajevima to su, to su ogromni komadi kamena po, po nekoliko stotina kilograma znači zajednica ima svijest ima potrebu da na, na volujici iznosi ogromne gomile kamenja da to nakon smrti pokojnika da ona tu nedeljama možda i mjesecima radi pokriva i pokriva pravi, kumiku, pravi neku tako. vrstu Zigura, Bljega, tako, neku vrstu krama. obilježenja tako je. da li oni to radi iz nekih ritualnih razloga da li oni to radi iz nekog osjećaja zajedništva da to je opet ja, jedan je dio lijepih pitanja da, da, da svaki čovjek treba mislim kažem opet nije, svima nam je bliska priča svako je izgubio nekog i ovaj, bliskog ili je bio na nekoj sahrani to je taj ta odnos ka zarobnom mm -hmm. životu koji se samo tehnički možda mijenjao kroz vrijeme. Znaš, mi smo, ovaj, kažem, danas je to neko nošenje kovčega mm -hmm. ili sličan neki ovaj, ritual, ali je u principu cilj isti. Znači, svaki čovjek treba da ima grobno mjesto, pa ako je to čak i spaljivanje i prosipanje po morskoj pučini, da, opet je i da, to... Da, ali u svim tim uh, ritualima postoji i neka, tako da kažem, poruka koja negdje i neko nasljeđe koja ostaje upravo članovima, članovima zajednice i kasnije naravno, se ovaj, naravno. prenosi. Da li je to briga, da li je to žrtva, da li je to zalaganje. Je... Ne naš kamena, recimo našu šatinu dan danas simbolični. I želiš da o, odaš o, počast omaž ovaj, nekome koje je sa ne mora to da bude nikakav knez. Ok, na Šušanskoj mogili, ako ikad dođe do istraživanja, mada neke stvari, naš arheologija možda i, i, i ne treba da dira sad za sad. Jer je da, i preuvidi. Još u... Ta... I preuvidi. Tako je, tako je. Ali apsolutno, to, to je to. To je moment, to je odnos prema tome. To je proces. Ali ne samo to. Nas, nas su razni primjeri u arheologiji naučili da, recimo, to je, to je jedna sahrana u ranoj bronzi ili u, u sredini nekog metalnog ovog dobro gvozdenog, gvozdenog doba recimo naravno. ali mi imamo gomilu primjera da, da to mjesto u drugim kulturama sad već tu, tu se smjenju razne helenizam rim tako je, kasnije dolazi do kontinuiteta mi imamo mi imamo recimo situaciju da to je mjesto grobno mjesto na dvije recimo 1000 godina prije nove ere ali imamo situaciju da se bez malo dvije ili dvije hiljade godine iza toga tu nikne crkva. Mm -hmm. Ili niknu, ili nik, niknu grobovi. Pa na toj crkvi nikne sljedeća crkva. Mm -hmm. I onda znači to je, to mjesto je u kasnijim zajednicama koje jako teško mogu imati linarnu poveznicu, kronošku mm -hmm. sa, sa, njima, ali to mjesto je opet prepoznato kao, kao neka vrsta genu sloci, neka vrsta ritualnog mjesta. Jasna. Znači, ja znam da, primjere gdje, gdje znači, na preistoriji su okumci na, do, pre, preko srednjevekovnih stećaka do do prije 50 godina. Znači, imate ovo, Genius Loci, znači, da. baš mjesto koje je u zajednici jako poštovano i koje se e, poštuje kao, kao mjesto gdje se, ne znam, nastanjuju oni koji umiru gdje su njihove duše, a gdje ljudi idu i odaju počast. Tako da, kažem, ima toga i u baru. A onda? Može da se prati. A onda vi absolutni. to možete, ima primjera sa teritorije bara, vi onda možete tu, uđete u svijet onda etnografije, pa onda se za, konkretno, za jedan tumul u Mrkovićima kaže se Willing Grob. Pa se jednom u nekad u kad je pun mjesec nerotkinja mora da prođe oko, mm -hmm. napravi dva kruga ili kad istražujete tumul nađete nađete novčiće od 14. do 20. vijeka znači iz nekog rituala nastavljeno je, a, pođi tamo baci novac pomisli je pre ili tako a kada se to ne, da nevjerojatno da Imamo, recimo, ne znam, mogila Curanovića, Karlova mogila, da li po nekome koje je otkrio ili po nekoj porodici koja je živjela blizu, tako da, da, da imamo različiti, različiti odnosi da. prema tome kad nemamo istorijskih, a vrlo često za, za mogile i nemamo... nemamo ovaj... one, su, one su na žalost, one su na, na, na baš na, na našu veliku žalost, one su eh, targetirane, od, ponekad su targetirane od strane divnjih kopača. Mm -hmm. Da statora. smo se, izvini sa što te prekidam, ali pri kraju ovaj podcasta sa Milošem dotakli recimo divlji jest, kopača jest. i apostrofirali kao i veliki se problem. To je a, za a, mogile je recimo mm -hmm. mnogo više, na, na ovim ostalim lokalitetima, ok, oni poremete Ovaj neki kontekst određenog predmeta mogu da uzmu i neki novac i da oštete grob, ali recimo ako je to mogila ovo što Gran kaže to je onako nepovratno izgubljena da. informacija. A možda se baš percipira kao nešto što bi moglo da bude izvor nekog sad materijalnog kao sahranjivan pa, na, je. Da, da, je, da, je, da ima je. ta neka percepcija ja, da tu može baš da se nađe ono kao blago, ali ono A u stvari smislu... vrlo, često, vrlo često su one prazne da? vrlo često su one prazne ali mi kada ulazimo u proces istraživanja mi tretiramo komad keramike i komad od nekog eventualno plemenitog metala na potpuno isti način znači nama je bitno da uhvatimo hronologiju, da uhvatimo da. ritual da uhvatimo jasne, jasne. stvari koje se tu nekako znate ono vežu pa ćete iz te, iz te zatvorene male da kažem grobnice pa ćete prosijati zemlju pa ćete možda dobiti neki polem pa ćete onda znati da je neko bacio buket nekog poljskog cvijeća unutra, to je nama bitno. A sad? Da. Tako da barski kraj nudi poprilično poprilično lipih nekih arheoloških mogućnosti. Da. Sad ćemo da napravimo jedan samo skok od više vjekovni ovaj skok, ali negdje mislim da zadržavamo tu neku nit, u stvari tu neku atmosferu o, i o i o zajednici i o važnosti pojedinca ali zajednice o onome što smo govorili o trudu o posvećenosti o žrtvi pa bih voljela ovaj, da, da, da nam kažeš nešto o projektima koji si radio u, u na, mislim u okviru tvoje nevladine organizacije posebno su mi zanimljivi ovi projekti koji su bili posvećeni spomen obilježjima narodnooslobodilačke borbe detalje neki u, u vezi sa tim projektom to smo, u tu priču smo krenuli prije par godina iz cilja da pokušamo da prikažemo s, po mogućnosti svaki od tih spomenika. Ima ih 74, 5, odnosno 77 na teritoriji grada i onda smo kroz, pokušali kroz jedan dokumentarni film da prikažemo baš, baš svako spomen obilježje, spomen ploču, spomen dom i spomen bistru. U to smo uključili i neke relativno savremenije stvari pa smo svaku spomen bistu smo uradili u digitalnoj 3D verziji da kažem. I onda smo svaku bistu, odnosno čak i nekoliko reljefa, mi smo prikazali u tom filmu da kažem, atraktivno savremeno i kao pokrivalica svako je mogao od prisutnih koji je vidio film mogao je da vidite biste kako se, kako se okreće nekako stvar koja je malo zapostavljena zaboravljena to je, to je u gradu ne? spomenici opet koji su, koji su dobrim dijelom bili i održavani i, i, do, i dobrim dijelom se i danas oni i opština dobar dio aj da kažem njih i, i održava i ulaže u njih ali sama priča, sami neki background oko toga možda je malo, možda je malo zapostavljen i onda su to opet neke dobre lokacije. Pa smo se malo prisjetili u kakvom nam je stanju i Primorka i u kakvom su stanju opet neki, neki od tih spomenika koji su baš pozicionirani na nekim lokacijama koje su značile poprilično nešto u, u našem gradu. I kao organizacija koja se bavi promocijom i, i prezentacijom, istraživanjem, dokumentovanjem kulturne baštine, došli smo na ideju da baš kroz te neke razne, razne atraktivne stvari i dokumentarni film da probamo da da ih nekako malo, ne mogu da kažemo živimo, ali da Jasne, malo da pocijetimo. Ne, ja, ali apsolutno živiti i sad, naš može biti i pitanje kao pričali smo sad o periodu, ne znam, stotinama hiljada godina da, pa smo, uveri, došli smo do perioda od prije 50 odnosno 70-ak godina, ali u stvari to je poenta, znaš, da mi kao pričamo o procesu i tada, o procesu, ne znam, ovamo organizovanja zajednica, muke, da ti prehraniš familiju, Uh, seleći se, tražeći neki izvor, ne znam, hrane ovoga, onoga, pa onda kroz sendentarni način života pokušavajući da neku pšenicu održiš da ti raste, da napraviš neko sklonište. Znači, kao i ovo, priča o nekoj ljubavi prema, prema zajednici, prema voljem. Opet hoćeš da održiš zajednicu. Braniš ono svoje, kao što je i u Preistoriju čovjek brani ono svoje... Da, to su neke iste potrebe, vrijednosti, iste o tome vrijednosti, se radi. Isto samo se u, tako da u drugačijim drago, u stvari, kulisama tako se odvijaju, je. ali uvijek priča je bliska, mama bliska de facto, danas. De facto okruženi smo i tumulima, i tako, spomenicima, i noba i starim gradom barom, i, i onda zašto ne podsjećati? Jer... Nije to, nije to možda neka taština zato što se mi bavimo o prošlošću pa sad nego ja zaista mislim da nas informacija o prošlosti oplemenjuje znate ako znate malo više pa ne znam možda ćete malo promisliti kao tinejdžer pa ako krenete da i šarate nekim flamasterom neko od tih bista nije problem očistit će se to to može se konzervira sredi ali Odnos e, prema tome. Pa odnos i tog detektoraša na, na tumulu, znate. Mm -hmm. Čisto kao, kao jedan vid humane edukacije. Za to mi je jako drago čime stvari, smo, što si povedula sada okruženi. ovaj nov, koji je i tekako nastavak cijele ove naše priče i brige o kulturnim. Na kraju krajeva i Goran i ja i Miloš i Daška i sve kolege i ti i svi nekako smo na ist... treba da smo na istom fonu. Znači to je je priče priča očuvanje kulturne baštine, a to je, neđe se naslanja, u stvari, evo, sad smo negdje možda i poentirali, onim naslovom, u stvari, cijelog podkasta, budućnost, da. prošlost, mm -hmm. š, što mi to, u stvari, zašto mi izučavamo prošlost? Nije to da je to a, ja... Prošlost radi prošlosti radi ono... Tako je. Nego jednostavno, Absolutno. što je to proces, što je to kontinuitet samo i... Samo to, samo to, to je Jasno. proces i, znaš, koga briga na kraju krajeva, možda, eto, kako je nastala ta vatra, ali negdje negdje taj proces očuvanja vatri i kako smo mi danas uspjeli da to sve ovaj, kroz ne znam hiljade i hiljade godina evolucije uspijemo da iskoristimo tu vatru baš da nam pomogne da taj život nama učinimo možda ne znam boljim ne, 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 ne nalazim bolju riječ ovaj, to, to, to je to to je poenta priče ali vas to nekako kada baš uronite u to to vas nekako malo vas oplemenjuje širi vam vidike ali možda vas negdje i za neki globalno savremeni svijet negdje vas možda malo ih indikepira. I mi toga. I ne, malo ne, vas ne, indikepira. Malo. A dobro, ne, zato što, evo, to, to, kad ste počeli priču, u stvari, ti Goran sad u ovom podcastu, bilo je kao, naš Goran je pričao nekim stotinama hiljada godina, ja znam, kad se ponekad sa društvom krenem, onako u skafu, ne mora, izjutra, vikendom, znaš, kao, e, pa nešto pričamo o domestikovanju prvih, ne znam, biljaka, životinja, ili o, o, o hominizaciji, kako smo mi to nastali ovakvi kakvi jesmo danas, jesmo li se ispravili za to što smo pokušali da beremo e, voćke sa drveta, pa nam se nekako evolucijom ispravilo. Znaš, ovaj, vidio i vi priče o stotinama hiljada godina. Znaš, malo u smislu banalizovanja svega ovoga što se bavimo. <gledan> Pitali ste kako, meni se često dešava, baš na lokalitetu, na, C na Crvenoj stini, u sred ljeta, i sad imamo jedan dio koji je ovako malo dublje dolje, i nekad zvoni telefon, nekad ne zvoni, pa moram da izađem gore, da uhvatim signal. Vrlo mi se često dešava kad me neko od mojih drugara zone iz bara i ono, čisto barski, ajde more, jesi li našao nendertalca više? <laughs> to <je> to. <laughs> Tako da nije možda lako ni objasniti, nije lako ni objasniti kakvi su to sad uh, procesi, vidici, ali... a da shvatimo svatimo da su sve to bili mislim ljudi, preci, ljudi. da, ba, jer mi smo otvorili masu nekih ovaj tema i meni je žao što negdje nemamo više vremena za razgovor, ali se nadam da sa mnogim temama iz ovog doba, ovaj i preistorije, ali i savremenije da se vidimo nekom drugom prilikom pa ćemo tu smo. ovaj, o, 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 mnogim stvarima o koje, o koje, nismo pomenuli. Gorane, hvala puno, pa se družimo uskoro. Hvala vama. Bilo mi je zadovoljstvo, hvala. zaista.